Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Svi imamo postavljene granice. Ako ostanete unutar vaših granica, onda će Bog proširiti vaše granice. Jer poštujete ono što imate. Zašto bi vam Bog dao novi auto ako sadašnji izgleda kao kanta za smeće? Vidimo da se mudrost vježba odlukama koje donosimo. Razgovarajmo o 5 područja. 5 područja u kojima trebamo upotrijebiti mudrost, jer mudre odluke oslobađaju snagu u našem životu. Prvo područje o kojem želim govoriti je upotreba mudrosti u upravljanju vremenom. Svi imamo istu količinu vremena. Svaka pojedina osoba na zemlji ima 24 sata u danu. Dakle, zašto neki ljudi ostvare toliko toga, a neki ne ostvare ništa? Zašto su neki ljudi spokojni i čini se kako dosta toga obave, ali oni uživaju na putovanju, a drugi su ljudi frustrirani izvan sebe i spremni počupati si kosu sve vrijeme, trošeći novce na lijekove protiv stresa. Sve se svodi na odluku. Slabo upravljanje vremenom stvara stres i crpi vam snagu. To vam je kao da imate energetsku cijev koja je spojena na Boga, ali kad radimo nepromišljene stvari, to je kao da probušite cijev, pa sva energija iscuri. Morate živjeti s ograničenjima. Ograničenje znači da odvojite nešto vremena između kako biste disali, razmišljali, postojali, uživali. Znate, morate naučiti raditi ono što je mudro za vas. Ja sam u krevetu svake noći oko 21. Zaspim do 21:30. Ustajem se svako jutro oko 5:30. Provedem barem 2 ili 3 sata s Bogom prije nego što izađem van jer želim biti ljubazna. Želim se ponašati u skladu s onim što govorim da predstavljam i potrebno mi je puno pomoći. Kako bih se ustala ranije i provela to vrijeme s Bogom za kojim očajnički žudim, moram ići spavati. Sad, trebate vidjeti ljude kad me pitaju bih li htjela doći na neku predstavu ili priredbu koja počinje u 20 sati, ja kažem ne, neće ići. Moja me djeca zadirkuju, mama, ulična se svjetla pale, bolje ide doma. Ali znate što, nije me briga jer imam 67 i osjećam se izvrsno. Poznam ljude koji imaju 30 godina i ne mogu to učiniti. Ali to nije samo zato što sam nadnaravno blagoslovljeno Božje dijete. Ne, moram pripaziti na što jedem. Znam da trebam jesti puno proteina i zbog toga moram donijeti ispravnu odluku kad jedem. Ako se ne naspavam navečer, osjećat ću se loše, a ne želim se osjećati loše. Ako biste samo počeli mijenjati neke od svojih odluka, hajdete, propovijedam bolje nego što se vi ponašate. U redu, vi kažete, Bože, zašto se ne osjećam dobro? Pa, moraš se više odmoriti, moraš se više naspavati, trebaš prestati piti toliko gaziranog, trebaš piti više vode, dakle, Bog vas malo upozorava. Sad poslušajte, sjetite se Petra u čamcu, pa? Ne želim to učiniti. Pa, onda ostani bolestan. Pa u grad dolazi neki iscijelitelj sljedeći tjedan, idem na taj sastanak kako bih stala u molitveni red. O, hajdete, moramo odrasti. Ne možemo živjeti glupo. Filipljanima 1:10. Pavao se molio za crkvu, a ja ću se ovoga jutra pomoliti za vas. Možda vam se ovo ne svidi, ali Pavao se molio za crkvu i ovo je rekao. Stoga molim da sve više obilujete ljubavlju, da ju produbite u potpunom razvoju znanja i željenom uvidu, da se vaša ljubav očituje
u većoj dubini spoznaje i većoj sveobuhvatnosti razlučivanja. Ovaj nam stih čak govori da se naša ljubav očituje u donošenju mudrih i boljih odluka. Da mognete prosuditi, odobriti i ocijeniti ono što je bolje, izvrsno i od prave vrijednosti, prepoznajući najuzvišenije i najbolje, razlikujući moralne vrijednosti. Pavao je molio za njih da donese dobre odluke. Izvrsne odluke. Nije molio da im problemi nestanu, molio je da donesu bolje odluke. Pratite li me danas? Ako počnemo donositi bolje odluke, onda nećemo imati problema svaki put kad se okrenemo. Dalje ćemo imati probleme i dalje se želimo moliti, ali ne želim živjeti u molitvenom redu. Slabo upravljanje vremenom uzrokuje svakovrsne probleme. Ako čujete sebe kako se žalite jer ste prezaposleni sve vrijeme, onda to promijenite. Želite li znati istinu? Umorila sam se od slušanja sebe kako sam prezaposlena. A iskreno sam umorna od slušanja drugih kako govore da su prezaposleni. Kako si, brate? Zaposleno. Gdje si, sestro? Zaposleno. Ako je to sve što imamo za reći o svom životu, to je poprilično tužno. Razgovarajmo o mudrosti i financijama. Pritisak duga, strah od novca, užasan je. Želim vas ohrabriti da se izvučete iz duga. I nemojte samo otići u neku crkvenu službu koja čudesno poništava dug. Otplatite svoje kreditne kartice. Koristite ih praktično, a ne da kupujete stvari koje si ne možete priuštiti. Znam da je ovo teško za neke od vas jer ste već u problemima i znam kako se osjećate. Mi smo imali jedan također u vrijeme kad smo Dave i ja bili tek nekoliko godina u braku. On zapravo nije htio kreditne kartice, ja sam ga nagovorila na to. Moć žene je nevjerojatna. I vrlo brzo imali smo velika prekoračenja na tim kreditnim karticama, te su nas pritiskali. Vi plaćate najmanji iznos koji možete svaki mjesec, sljedeći mjesec dugujete više nego što se prošli mjesec. Stoga je on donio čvrstu odluku da ćemo to otplatiti i govorim vam istinu, morali smo živjeti jako skromno, a već smo u početku živjeli skromno. I od tada nismo imali prekoračenje na kreditnoj kartici koje nismo mogli otplatiti na kraju mjeseca. Ne govorim to da bih se hvalila, ne govorim vam to da biste se osjećali loše jer znam da to nije slučaj s većinom vas, ali želim vam reći da je to moguće. A ako ne vjerujete da je to moguće, onda to nikada nećete učiniti. Moguće je uštedjeti i platiti novcem ono što želite. Moguće je. Možete uštedjeti i platiti se sljedeći auto. Vi ćete... Možete uštedjeti novac za to. Tako je lako reći, naplatite, ali račun će doći. Trebam li biti u ovoj situaciji? Račun će doći. Ne želim vidjeti ljude u situaciji gdje ako izgube svoj posao, moraju se uplašiti i uspaničiti. Imajte fond za hitne slučajeve u kojemu imate nešto novca. Nemojte potrošiti svaku lipu koju imate. Dave ima zdrav razum što se tiče upravljanja novcima. On ima 12-godišnje obrazovanje, ali je jedan od najboljih upravitelja novcem kojeg sam ikada upoznala. To nije komplicirano. Nije morao pohađati fakultetski smjer financijski menadžment. Ovo je njegova filozofija. Uštedi, potroši, zaradi. Nije li to lako? Sad, tu sam. Unutar svojih mogućnosti. Da, očito. Unutar svojih mogućnosti. Uštedi, potroši, daj unutar svojih mogućnosti. Svi imamo postavljene granice. Ako ostanete unutar vaših granica, onda će Bog proširiti vaše granice, jer poštujete ono što imate. Zašto bi vam Bog dao novi auto ako sadašnji izgleda kao kanta za smeće? Amen.
Možete pomisliti, ovo nije osobito duhovno. Pa je. Učim vas kako živjeti. Učim vas kako ukloniti pritisak iz vašeg života. Ovo su sve biblijski principi. Biblija govori o tome da uštedite dovoljno kako biste mogli dati u nasljedstvo djeci svoje djece. Kaže, dobar čovjek ostavlja nasljedstvo djeci svoje djece. Ne biste se trebali bojati što ćete raditi kad odete u mirovinu. A ako sada ništa ne učinite, recite svi sada. Ako sada nešto ne učinite, recite sada. Onda hoćete. Jednoga ćete dana ostarjeti. Stoga trebate sada nešto učiniti. Ne govorim ovo kako bih se imalo hvalila, ali samo da vam pokažem što je moguće ako ćete imati strpljenja čekati. Vidite, nitko nikada neće biti bez duga ako nema strpljenja čekati. Amen. Strpljenje je snaga. Kad možete biti strpljivi, to je moćan život. Jedini novac koji smo ikada posudili za ovu službu, i zapravo ga nismo posudili, zarađivali smo $500 na kopirnom stroju koju smo kupili od jedne baptističke crkve na samom početku naše službe. Zarađivali smo $10-50 na tome i to je jedina stvar u 30 godina naše službe koju smo ikada posudili. Zašto? Biću iskrena s vama i reći vam da bih vjerojatno posudila jer nisam toliko strpljiva kao Dave. Ali Dave je rekao, ne, nećemo posuditi. Imao je male račune na kojima bi počeo štedjeti za zgradu, koju je vidio ponekad za 3 i 4 i 5 i 6 godina pred sobom, nešto što je bilo u njegovom srcu, što je on vjerovao da će nam trebati poslije, pa imao sve te male račune. Kao dijete čuvao je svoj novac u čarapama. Uvijek je držao čarapu u ladici s novcima u njoj. On bi uštedio, malo potrošio, malo dao. Kad je bio 16, platio je novcem svoj prvi auto, jer je planirao unaprijed, vjerojatno otkad je bio malo dijete. Neki ljudi ne znaju kako uštedjeti, oni sve potroše. Neki ljudi ništa ne daju. Biblija jasno kaže u Malahiji 3, ne prikraćujte Boga u desetini i u prinosu. Netko je odmah rekao, pa ja ne vjerujem u desetinu, to je stari zavjet. Ti smiješni čovječe, samo se pokušavaš izvući da ne daješ. Mislim, ako su oni mogli davati desetinu pod zakonom, što bismo mi trebali pod milošću? Ni ja ne vjerujem u davanje desetine, vjerujem da treba iskoračiti dalje. Donesite čitavu desetinu u riznicu, da u mojoj kući bude hrane. To znači da date u mjesto gdje vas se poučava i gdje slavite. Stavite svoje novce u riznicu. Duhovno mjesto gdje drugi ljudi dođu na to mjesto za pomoć, da im se tamo može pomoći. Što bih trebala uraditi kada žena uđe na glavna vrata kod nas na posao i sa sobom vodi svoje 3 djece i plače, moj me muž ostavio, izbacili su me iz kuće, ne mogu nahraniti svoju djecu, možete li mi pomoći? Trebam li reći ne, žao mi je, nemamo dovoljno sa strane kako bismo to učinili? Pa naravno da ne. Biblija kaže da se trebamo pripremiti dati u svako dobro djelo. Svako dobro djelo. A jedini način na koji to možete učiniti je ako unaprijed planirate. Sad poslušajte. Donesite čitavu desetinu u riznicu. Sad poslušajte ovo. Neću li vam otvoriti ustave nebeske i neću li izliti na vas punom mjerom blagoslovu? Neću li zbog vas zaprijetiti skakavcu? Svi će vas narodi da držati sretnima. Znate što, koliko vas vjeruje Bibliji?
Sve su ruke gore. Pitam se što bi se dogodilo ako bih pitala koliko vas daje desetinu. Zapravo postoji više kršćana koji ne daju nego što daju, znate. Zapravo, statistika kaže, tko god da oni jesu, samo 20% kršćana daje desetinu, ali svi mi vjerujemo Bibliji. U redu, pa zašto to onda ne radimo? Koje veličanstveno obećanje? Neću li zbog vas zaprijetiti skakavcu? Neću li vam otvoriti ustave nebeske? Ako ne budete dali tih 10% Bogu, đavao će ih ukrasti. Halo? Ako ne budete dali tih 10% Bogu, đavao će ih ukrasti. A ako to date Bogu, onda će onih 90% koji su preostali, koje vam On daje da zadržite, potrajati puno duže nego što bi onih 100% da ste ih zadržali. Možete u to vjerovati i ne morate, ali to stoji pisano. Potrošite nešto vašeg novca. Neki ljudi ne znaju trošiti novac. Imaju onaj čudan stav. Mogu bez toga. Pa mogu bez toga. Pa mogu bez toga. Onda su ljubomorni i preziru sve što drugi imaju, pa zauzmu stav mučenika. Hajdete, idite si kupiti nešto ako to želite, ali budite sigurni da nešto štedite i nešto dajete. Nemojte sve potrošiti, već samo nešto. Nemojte sve uštedjeti za crne dane. Uživajte u nečemu danas. Mudrost u vašim ustima. Čovječe, mogli bismo dalje s tim, zar ne? Smrt i život u vlasti su jezika, a tko ga miluje, jede od ploda njegova. Možete se ogorčiti ili usrećiti samo riječima koje izgovarate. Postoji toliko dobrih stihova u Bibliji. Riječ u pravo vrijeme, kako je ljupka. Nemam zapravo vremena poučavati ovome jer želim odvojiti vrijeme za ovaj sljedeći stih i morat ćete mi oprostiti ako prekoračim 5 minuta, dobit ćete svoj hamburger uskoro ili za čim god vas želučić žudi. Razgovarajmo nakratko o nepromišljenosti prevare. Izreke 6:32. Ponekad me plaši kad su ljudi ovako tihi. Nerazuman je, bez morala i lišen razbora, dakle, tko se upušta s preljubnicom. Dušu svoju gubi koji tako čini. Sad, zašto bi to itko učinio? Jer mu se prohtjelo. Požuda je osjećaj. Dave i ja smo se smijali. Bilo je to simpatično i smiješno, ali i dragocjeno. Sin jedne naše prijateljice završio je program Izazov za mlade, imao je problema s drogom. Išlo mu je vrlo dobro u programu, te su ga naučili puno dobrih stvari, a jedna od stvari koje su ga zaista naučili bila je kako pobjeći od iskušenja. Mora da su to dosta naglašavali, bježi od iskušenja. Kad izađeš odavde, nemoj očiukati s kušnjom, bježi od iskušenja. Tako su se jednoga dana on i njegova majka zaustavili na benzinskoj postaji kod jedne diskontne prodavaonice, te ona ušla kako bi kupila nešto za popiti, a on je ustao vani točeći gorivo u auto. Zaustavio se auto pun lijepih djevojaka koje su počele očiukati s njim. On je utrčao u diskontnu prodavaonicu gdje je bila njegova majka. Ona ga je pitala, što nije u redu? Rekao je, bježim. Pitala ga je, što misliš kad kažeš bježim? To je ono što je bio rekao, bježim. To mu je bilo usađeno u glavu, bježi od iskušenja, bježi od iskušenja. I on je doslovno pobjegao od tih djevojaka. Možda i neki od nas odraslih trebamo pobjeći. Upotrijebite mudrost. Ako imate doma ženu s 3 male djece, a vaša je žena dobila 10 kilograma jer je rodila vaše 3 djece, ne trebate zaustavljati svoj auto svaki dan zbog neke 25-godišnje slatkice s kratkom suknjom i kratkom majicom.
Zašto? Jer to nije mudrost. Postoji toliko tome sličnih stvari. Nikad neću imati problema. Hajdete, nemojte si previše vjerovati. Vi imate tijelo. Čak i ako počnete malo osjećati iskušenje, ljudi ne upadnu u prevaru, oni u nju ušeću. Mi ne upadnemo u grijeh. Mrzim to. Pa upao sam u grijeh. Ne, vi ste ušetali u njega. Sad. U redu, sad pogledajte. Vratimo se nazad i budimo ljubazni. Ako ste u dugu, nema osude. Možete se izvući iz toga. Ako itko gleda na televiziji ili netko tko je tu u zgradi, ako ste bili umješani u prijevaru, to nije kraj vašeg života. Možete primiti oprost. Ali, da budem iskrena s vama, dokazano je da ponekad kada se osoba upusti u iskušenje te vrste, to čak otežava stvari sljedećom prilikom. Stoga vam ovo propovijedam za vaše dobro, jer ljudi uglavnom ne vole ustati i slušati stvari slične ovome, ali netko to mora reći. Nisam to rekla dugo vremena, pa ću reći. Ako ste Božja žena, trebate pripaziti kako se odjevate. Ne morate biti iskušenje. Vaša odjeća ne mora biti prozirna, preuska, preduga, prekratka. Amen. Pogledajte se u ogledalo i nemojte pitati izgledam li seksi. Recite, predstavljam li Boga? Te hoće li biti zadovoljan mojim izgledom? Možda bih trebala ići još malo dalje. Znate, kad odjenete vašu suknju, nemojte izgledati samo kao ovo. Nagnite se i pogledajte. Ne znam kako bih to drugačije pokazala. Ispada da ljudi ne razmišljaju. Ispada da bi to dobro izgledalo ako stanete ovako ili znate ako imate, mislim ovako. I dalje moram biti oprezna. Stvorila sam naviku kad se nagnem, samo učinim ovo. Pa nikada nisam razmišljala o tome. Možda vam vaša mama to nije rekla, pa ću ja ovoga jutra preuzeti ulogu ako vam ne smeta, pa ću vam reći. Bježite od iskušenja. Držite se podalje od svakog ukazanja zla, kaže Biblija. Čime vas još mogu uzdrmati? Jednu stvar sam sigurna. Posljednja stvar o kojoj želim razgovarati s vama su prijatelji. 5 stvari su bile vrijeme, novac, riječi, seks. Budite oprezni u što gledate. Prijatelji i društvo. Mislim da ljudi s kojima se družimo, koje nazivamo našim prijateljima, ljudi s kojima se povezujemo, puno više znače nego što si uopće možemo zamisliti. Željezo se željezom oštri. Budite s nekim tko će samo svojim stilom života biti vam ohrabrenje i potaknuti vas da se izdignete i budete uspješniji. Znate, jedna djevojka koja radi za mene i s kojom sam provela puno vremena, rekla mi je, samim time što sam bila kraj vas, učinilo me boljom osobom. Sad, to je ogroman kompliment. A mislim da je to kompliment koji bismo svi trebali dobiti. Samim time što sam kraj tebe, učinilo me boljom osobom. Postala sam uspješnija. Pomoglo mi je u mom ophođenju s ljudima. Ako ste u društvu nekoga tko je nepristojan, mislit ćete da je u redu biti nepristojan, ali ako ste okruženi ljudima koji imaju dobre manire, vrlo ćete brzo usvojiti bolje manire. Neki od vas mogli bi se drastično poboljšati život samo odabirom boljih prijatelja. I bilo bi vam bolje da ostanete doma i budete usamljeni, nego da se s krivim ljudima. Amen. Svi viknite glasno,
Mudrost!